Jedna stara gamerska poslovica kaže da nove igre po ljeti izbacuju jedino hrabri ljudi i prave budale. Vidite, svijet će u 6. mjesecu protresti groznica nogometnog svjetskog prvenstva, a prije toga gamere čeka i veliki cirkus zvan E3 sajam. U sva ta događanja nećemo imati vremena za većinu novih igara, ali je ipak dobro znati da će novih naslova biti jer još uvijek nismo ušli u tu pravu ljetnu sušu. A suše se sigurno boji i dr. Jonathan Reed, koji si je po danu normalan, na ponoći pije krv, i to ne na slamku. Igra Vampire nas vodi u London s početka 20. stoljeća, podjednako prljav kao i onaj današnji, i zaražen španjolskom gripom koju naš doktor treba izliječiti. Ali doktora muče njegovi problemi i morat će u tajnosti birati na čijem će se vratu nahraniti. Zanimljivo je da ćemo Vampire-a moći igrati i bez da se ponašamo vampirski, s tim da će taj pristup bez ubijanja biti pravi izazov. Kada nas protivnici krenu ganjati sa raspelima i bijelim lukom. U racing igri Onrush neće biti raspela i bijelog luka, ali će biti podjednako ludih potjera, jer vidite, u ovom arkadnom utrkivanju dobivate ubrzanje čim radite nekakav nered na stazi, ili u prijevodu svakih nekoliko sekundi. Na raspolaganju će nam biti 8 klasa vozila i 4 vrste natjecanja u kojima ćemo tražiti adrenalin i prečac do pobjede. Onrush vjerojatno neće biti prvi izbor arkadnog utrkivanja za ovaj mjesec, ali je ipak jedna nova ideja u moru nastavaka, što je nešto što zaslužuje barem malu pohvalu. Od 10. do 12. ovog mjeseca u dalekom Los Angelesu ponovno se održava E3 sajam, na kojeg mi nećemo ići namjerno, ali će nam zato doći hrpa trailera i velikih premijera. Vidjet ćemo novi Fallout i prve snimke gameplaya iz The Last of Us 2. Očekujemo najavu novog Splinter Cella i nestrpljivo odbrojavamo dane do idućeg trailera za Cyberpunk 2077. Ko zna, možda i Half-Life 3 bude najavljen kao igra koja nikad neće izaći iz Early Access faze. Svašta se može dogoditi na tom E3 sajmu. A vi to sve možete popratiti na našem HCL portalu, gdje ćemo kao i uvijek svi zajedno komentirati kako se ko obukao na kojoj konferenciji. Obrukao. Kad prođe svo to E3 ludilo i taman prije nego krene svjetsko prvenstvo u nogometu, opet ćemo se malo družiti s dinosaurima. Ovoga puta pravit ćemo jedan zabavni park u kojem dinosauri totalno neće pobjeći i pobiti sve posjetitelje, jer te stvari se baš nikad ne događaju. Genetskim inženjeringom kreirat ćemo nove, ubojite vrste dinosaura i onda ćemo poslati Chris Pratta da malo priča s njima. U svemu tome pomagat će nam jedan od najvećih miljenika interneta, šaljivi glumac Jeff Goldblum, koji je stvarno u igri. U Ameriku se nećemo zaputiti zbog E3 sajma, ali ćemo se njezinim virtualnim prometnicama voziti uz The Crew 2. Točnije rečeno, nećemo se samo voziti, nego ćemo u ovoj igri još i letjeti avionima i ploviti brodovima. Još nam samo puške fale da ovo bude novi nastavak Far Cry-a. Ubisoft nam također obećava mogućnost kooperativnog odigravanja čitave igre, nadajući se da će utrkivanje na taj način biti zanimljivije nego u prvome dijelu. Vozi li taj The Crew 2 u pravom smjeru, vidjet ćemo taman na kraju ovog mjesta. U lipnju ćemo još igrati Mario Tennis Aces, Lego Incredibles i još neke druge naslove čiji popis možete vidjeti u članku na našem portalu. Ima stvarno zanimljivih igara, pa kliknite i provjerite što nas to još očekuje osim ovih igara koje smo u videu istaknuli. No prije nego odete tamo, lupite nam taj lajkić ako ste sretni što škola uskoro završava i preplatite nam se na kanal, jer možda budemo dijelili kupone za sladoled. Jednom u budućnosti, ko zna, kad Hrvatska bude prvak svijeta, a možda ni tada, vidit ćemo. Vidimo se, bok!